inflacija pogađa čitavo društvo. Ali inflacija ne pogađa svakoga jednako. Nije isto onima koji imaju visoke plaće i onima koji imaju male mirovine. Jer upravo kao što je Damir govorio, inflacija je najveća na proizvodima koji se svakodnevno koriste. Na proizvodima koji su nužni za život ljudi. Hrana, gorivo, energenti, to je ono što najviše pogađa najsiromašnije. I upravo zato je u vremenima kao što je sadašnje, kada ta inflacija ponovno galopirajući raste, a svi se sjećamo kako je to izgledalo prije 25, 30 i više godina, kako je to izgledalo kada od kraja do kraja mjeseca je ono što si dobio na početku vrijedilo manje 20 ili 30% i ne želimo da se to ponovi. I neće se ponoviti ako se bude djelovalo.